kako je pohađati školu na prvoj crti obrane, reći će nam jedna od učenica prvog razreda. Hoćeš nam reći kako se zoveš? Hoću. Ajde, Renata. A kako se prezivaš? Ilč. Odakle si, Renata? Iz Zenice. Ti si došla ovdje iz Zenice kad je rat počeo? Nije, ja sam došla i kad je bio rat. I kad je bio rat ti si došla? Reci mi, s kim živiš ovdje? Imam dvije sestre i bratu i mami i tatu. Tu si na ovom travniku, je li tako? Ja imam ovdje babi i svu rodinu. Reci ti meni, se ti plašiš dolaziti u školu? Plašim, ali moram u školu dolaziti. Reci mi, čega se najviše plašiš? Snajpera. A stalno puca snajper? Kod moje zgrade ja sve trčim do školi. A zašto? Puca snajper. A je već neko bio povrijeđen kod tvoje zgrade? Je, jedan dječak. Njega mama poslala po cigare i njega tata zovnu brže i onda je potrču snajper ga raspršavajući u stomak. Ranio ga? Ja. I ti se od tada plašiš snajpera? Plašim. Ali ti ipak dolaziš u školu? Moram dolaziti u školu da učim slova. A što ste danas učili? Evo ova slova. A ću mi pročitati koja ste slova učili? Hoću. A, I, P, Z, Ž. Bilo bi to ukratko iz novoga travnika, ali sama slika najviše će reći o životu u novome travniku. No svakako ne sve, jer ni slikom ni riječima ne mogu se dovoljno predočiti patnje i tegobe Hrvata ovoga dijela Herceg Bosne. Za Hrvatsku televiziju Herceg Bosne iz Novoga Travnika, Marela Martinović.